Pozdrav gospodina Klajića, pročelnika Odbora za gospodarstvo i more, da nam izvesti uvodno obrazloženje. Evo, napomenut ću da županija donosi tri plana, barem što tiču upravljanja pomorskim dobrom. Jedan je godišnji plan upravljanja pomorskim dobrom za narednu godinu, drugi je trogodišnji ili srednjoročni plan davanja koncesija i treći je kratkoročni, to je dakle ovaj. Ove godine nam nije u planu donositi trogodišnji plan s obzirom da je donesen lani. Ovaj plan je iz oblasti Ministarstva financija prema definiranim sastavnicama koje po samom zakonskom okviru mora sadržavati. On je takav kakav jest, vidite da se on realizira koliko se realizira, ne više od polovice, zato što on sačinjava iskazane interese koji se u datom trenutku i ne moraju realizirati. Sve ove koncesije u konačnici dolaze na županijsku skupštinu kao pojedine točke. Tako da, evo, za današnja pitanja stoji na raspolaganju. Hvala vam lijepa, čuli smo stav Odbora za gospodarski razvitak i sada otvaram raspravu po predloženoj točki. Gospodin Vidić, izvolite. Poštovana predsjednice, župane, zamjenici, kolegice i kolege vijećnici, ja sam predao amandmane na ovu točku dnevnog reda. Znači, pred nama je plan davanja koncesije na pomorskom dobru za 2020. godinu i prije svega htio bih reći kako je koncesioniranje javnog pomorskog dobra u biti jedan vrlo kvalitetan posao koji županija radi, ali mislim da i donosi značajna sredstva u proračunu, ali mislim da kad imamo neku ideju da ga možemo napraviti boljim ili da neke stvari možemo popraviti, da smo dužni to iznijeti. Tako da sam ja napisao nekoliko amandmana na ovaj plan upravljanja, svi ste ga dobili u dodatnim materijalima danas, tako da neću dugo dužiti, samo ću ukratko obrazložiti svaki od njih. Prvi amandman se odnosi na članak 2 ove odluke, gdje bih dodao u tom članku plan davanja koncesija i kartografski prikazi pripadajućih lokacija. Znači, zašto bi dodao ove kartografske prikaze? Zato što, osim što ne mogu sad reći da znam sve toponime po cijeloj županiji, nisam prepoznao i neke toponime koji se davaju na samom području grada. I to na području gdje sam puno puta i plivao, išao barkom ili sve ostalo. Tako da mislim da bi kartografski prikaz bio dobar dodatak ovome kako bismo točno znali o kojoj lokaciji je riječ. Drugi amandman, u njemu bih tražio da se obriše stavka broj 17. Riječ je o stavci, obrazložio bih na kartografskom prikazu GUP-a grada Dubrovnika, koji se odnosi na KAO Dubrovnik, označene su samo dvije lokacije kao privezišta, a to su lokacija na Pilama i u Portoču, kada govorimo o ovom tu akvatoriju. Ovdje mi predviđamo u točki 17 privezište ispred Vile Dubrovnik, tamo je označeno, oznaka je R3, znači kupalište. Mi smo tamo već dali koncesiju za to područje i mislim da nije u redu da planiramo privezište negdje gdje nema u prostornom planu grada. Također bih rekao da je možda u postupku da znamo da će u 2020. godini doći do izmjena prostornog plana grada, onda bi možda i bilo ok da to planiramo ako postoji iskazan interes. Međutim, koliko znam, u utorak kada je bila sjednica gradskog vijeća, u gradskom proračunu su predviđena sredstva tek za pokretanje postupka izmjena plana. Tako da mislim da ne bi bilo sporno od 2021. 2022. da imamo planiranje, ako ćemo znati ili će biti neka inicijativa, postoje javne rasprave kad se mijenja prostorni plan, da će se to mijenjati u oznaku područja L1, ali ovdje je sasvim nepotrebno, stvara konfuziju bez potrebe. Da vidimo. Treći amandman, on se također odnosi na stavku broj 16 i radi se kao Gruž o istoj stvari, samo što je ovdje privezište na Babinom Kuku. Ja moram priznati da odavde nisam čak ni shvatio gdje se nalazi na to privezište na Babinom Kuku, ali iz prostornog plana znam da ne postoji niti jedna lokacija koja ima oznaku L1. Ovdje dolazimo do onoga da bi bilo dobro da imamo kartografski prikaz, da znamo točno o kojoj lokaciji se radi. Zatim, četvrti amandman, vrsta koncesije trebala izmijeniti, to je točka broj 19, samo da nađem ovdje. Tu se radi dio obale istočno od hotela Argentina. Evo, tu sam se stvarno pitao o čemu se radi, jer
Em živim na Pločama, em sam tu, dok sam bio mlađi, plivo cijelo vrijeme, sad prođem s barkom ili s kajakom ponekad, i svi ti toponimi imaju svoj naziv. Istočno od hotela Argentina ne govori apsolutno ništa. Onda sam se potrudio pa sam gledao po kartama da vidim šta bi se uopće moglo dati na koncesiju. Znači od vile Argentina koja ima svoju koncesiju, nakon toga dolazi dio vile Šeherezade koji nije koncesiran, onda idu nekakve stijene pa ide Betina špilja. Nedavno sam bio u lučkoj upravi. Tamo su mi rekli da su čak dali preporuku da se na Betinu špilj postavi oznaka zabrana kupanja zbog mogućnosti odrona, pa ne vjerujem da to onda koncesioniramo. Mislim, istočno od hotela Argentina može značiti Belveder. Pretpostavio sam da se nalazi blizu, onda sam tražio po kartama šta bi to bilo nekoncesionirano i zaključio da je riječ o Vile Šeherezadi, odnosno jednom dijelu gdje se nalazi njihov džakuzi. Mislim da je to ok, ali mislim da to treba ispraviti, da trebamo jasno znati šta davamo u koncesiju. To je bio amandman broj 4. I amandman broj 5, tu je predviđeno vrsta koncesije da bude za vilu elitu. Mislim da je ovdje eventualno došlo do neke pogreške, nisam siguran točno o čemu se radi, jer do sada nismo imali praksu davati koncesije vlasnicima, privatnim vlasnicima, znači koji nisu trgovačke osobe. Vila Elita jest bila vlasništvo Importane Resorta donedavno, međutim tamo je upisan privatni vlasnik Ciril Zovko kao vlasnik, znači to je kuća kao bilo koja druga kuća. Ovim otvaramo jednu pandorinu kutiju da nam se može dogoditi diljem županije da privatne kuće koje usput se iznajmljuju počnu tražiti koncesije. Tako da mislim da bismo ovo trebali i skinuti iz ovoga plana. Ja sam u prilozima koje sam poslao mailom uz ove amandmane poslao izvadak iz zemljišnih knjiga gdje se vidi da je vlasnik 1/1 fizička osoba Ciril Zovko, a ne Importane Resort. Tako da mislim da ne bismo trebali tu stvarati presedan, a ponudio sam alternativu, s obzirom da su vjerojatno planirani neki prihodi, sredstva ili sve ostalo od toga, da se na isti način za istu namjenu turističku ugostiteljsku djelatnost pod tom točkom broj 5 stavi dio ispred vile Dubrovnik koji nije dosad koncesioniran. O kojem mi smo prije godinu i pol dana imali ovdje koncesiju ispred vile Dubrovnik i dali smo dio obale u koncesiju. Međutim, dio istočno od vile Dubrovnik, ali točno ispod nje, odnosno jedna uvalica, nije pod koncesijom, a upravo je slika te uvalice bila, ako se sjećate, početkom ljeta sporna, jer su i oni reklamirali kao privatnu plažu. Zašto su oni reklamirali kao privatnu plažu? Javnost je odmah reagirala i oni su odmah digli sa svojih web stranica tu spornu fotografiju. Jer oni nemaju privatnu koncesiju i Bogu hvala, naša županija ne dava takve koncesije. Međutim, to područje, ja mislim da bi županija trebala također koncesionirati, ko što imamo na drugim plažama zona 1, zona 2, tako možemo koncesionirati i taj dio. Također, pogotovo što tamo još nije riješena granica pomorskog dobra na tom dijelu, jer mi smo dali koncesiju točno do granice pomorskog dobra. A tu u zemljišnim knjigama piše vlasništvo vile Dubrovnik, što ne može biti vlasništvo vile Dubrovnik jer je javno pomorsko dobro. Pa mislim da bismo tu time napravili dvije dobre stvari, potaknuli da se završi definiranje granice pomorskog dobra i povećali prihode s time što bismo koncesionirali tu uvalicu koju oni i tako slikavaju i stavljaju u svoje promotivne materijale. Eto, to su moji prijedlogi, nadam se da su dobronamjerni i da će biti bar neki od njih prihvaćeni ukoliko mislite da pređuju ovu odluku. Eto, hvala. Hvala vam lijepa. Da li se još nešto javlja? Nitko se ne javlja. Uglavnom što se tiče znači ovih amandmana, čuli smo očitovanje nadležnog matičnog tijela, dakle odbora. A sada pozivam gospodina Klarića kao predlagatelja da se očituje ovim amandmanima. Zahvaljujem na razmišljanjima, međutim moram konstatirati da to kao i kod ove prethodne točke o boravišnoj po turističkoj pristojbi su sva razmišljanja vijećnika bila dobra, ali će ostati samo na razmišljanjima s obzirom da je odluka isključivo temeljena na zakonu. E tako je ovo. Dakle, plan davanja koncesija iz ovlasti Zakona o koncesijama. Zakon o koncesijama je krovni zakon kojemu je nositelj Ministarstvo financija. Kolega će, koji imaju doticaj sa Ministarstvom financija ili sa financijama, znati da se oni odnose isključivo na brojčane parametre i na brojčane procjene kako bi nešto u onom samo golom i strogom financijskom smislu trebalo izgledati. Upravo zato volio bih da pogledate, s obzirom da vam može koristiti, a može i nama, naravno je svaka sugestija dobrodošla, točno je definirano što mora sadržavati takav plan, kartografski prikaz nije jedno od tih.
više razloga zašto nije. Dakle, ako imate bojazan da nećete znati o kojoj koncesiji pričamo, o čemu govorimo i što će se to naći, vjerujem da ste svjesni da se svaka koncesija temelji na prostornom planu, da se svaka koncesija temelji na pomorskom dobru, tako da ovi paušali upisan je Zovko, nije upisan Zovko, Vila Dubrovnik je upisana, jes, a nije, a ne koristi. Dakle, sve naše koncesije su temeljene na pomorskom dobru, možete provjeriti unazad ovo što smo donosili i sve ću napomenuti, evo 10 godina nijedan upravni sud ni nadležno ministarstvo nije osporilo niti jednu našu koncesiju. Što se tiče tumačenja ima li privezište, nema li privezište, ne bi se u to upuštao ovdje, možete bilo kada, ako vas to konkretno zanima, rado ću vam pojasniti. Međutim, kako sam rekao, sve su naše koncesije, pogotovo privezišta, su isključivo temeljene na lokacijskoj dozvoli. Složit ćete se sa mnom da lokacijske dozvole nema bez prostornog plana. E pa onda ako smo nešto stavili, kad dobijemo za to lokacijsku dozvolu, onda će se to naći pred vama kao vijećnicima. Zašto je ovo prilično ovako instruktivno, a ne konkretan plan? To vam pokazuje i ova druga kolona gdje kaže 5 do 20 godina. Dakle, vi ćete odlučiti to 5, mi ćemo predložiti 10, 12, 15, ali vi ćete odlučiti kako to, tako i površine i tako sve ostalo. Dakle, plan je deklarativan za svaku lokaciju prema podnesenom zahtjevu, ću vam rado pojasniti u kojoj se radi. Plan nije isključiv, planom niko i nikakva prava ne dobiva, nego samo po pojedinim i konkretnim odlukama koje ćete u konačnosti izglasati. Tako da, doista uz najbolje namjere ja ne vidim nikakvu mogućnost nešto od ovoga usvojiti, osobito ovo brisati i ne brisati. Ne znam zašto bismo i plana brisali nešto što ima možda mogućnost za proći. Ako je to, kažem opet, proizvod plana i nekakve sutra dozvole. Tako da, evo, nemam što posebno za dodati, mislim da je to. Hvala. Ja sam na početku svog izlaganja ovih amandmana rekao da županija mislim da radi kvalitetno posao što se ovoga tiče. Tako da stvarno dobronamjerno sam iznio sve ove primjere, ali mislim da mi u planu ne bismo trebali nositi stvari koje se ne nalaze u prostornim planovima. Mislim da je to pogrešno i šalje pogrešnu poruku i onim ljudima koji traže te koncesije i stvara nekakve pritiske i prema administraciji i na razini županije i na razini grada. Svi oni imaju priliku kad se donose prostorni planovi kroz javne rasprave iznijeti svoje želje i zahtjeve i prostorni planeri će to uvrstiti ili neće uvrstiti, a kad uvrste, ja sam zato da to bude u prostornom planu. Još jedna stvar, rekli ste za kartografske prikaze, mi ovdje donosimo odluku, bez obzira o tome ili to definirano Ministarstvo financija. Mislim da bismo trebali točno znati o kojoj se lokaciji radi, a ne kopati po razno raznim kartografskim prikazima koji su nam dostupni na internetu, pa onda pretpostavljati o čemu se radi. Mislim da ne bi bilo sporno da se to nalazi tu. Ali ono što najviše mislim da je najgora poruka koju smatram da bi stvarno ovdje trebalo promijeniti, to je ova stavka broj 5 koja se odnosi na prostor Vile Elite, jer mislim da bismo time činili presedan. Znači, mi ovdje u planu nosimo mogućnost da privatni vlasnik sa kućom za odmor ili šta je već ima koncesiju ispred nje za obavljanje te djelatnosti. Stvarno time mislim da ćete i vi biti zatrpani novim zahtjevima koje će treba uvrstiti u planove, a mislim da dosadašnja praksa i dosadašnja politika ove županije nije bila takva. Eto, toliko od mene. Hvala. Evo, ja se ispričavam što vam zaduzimam vrijeme, ali mislim da je jako važno. Ne sumnjam uopće u dobre namjere, međutim, poštovani vijećniče, previše čvrsto tvrdite da nešto nije po planu. Ja vam to u bilo kojem trenutku mogu dokazati, bilo javno, bilo u redu ili kako god hoćete. Znači, to je jako opasan element da tvrdite unaprijed da nešto nije po planu. Ja ću vam dokazati da jeste, ali... Dakle, dozvolite da ne tumačim ovdje prostorni plan s obzirom na skučenost vašeg vremena, ali evo, pozivam vas u bilo kojem trenutku da ću vam pokazati da li je nešto u planu ili nije. Dakle, to su konfiguracije i nešto što moramo sa jako velikim oprezom, s obzirom da se radi ipak o nekim gospodarskim subjektima. Po pitanju toga što navodite da se radi u privatnoj kući, pa zar nije obala ispred hotela Argentine, zar hotel Argentine nije privatan objekat? Nije ni moj, ni vaš, ni javnog sektora. Molim? Dakle, radi se isključivo o gospodarskom objektu, je li to Vila Elita ili nije. Ali opet ponavljam, ispred Vile Elite će se dogoditi privezište ili neko drugo privezište kad dobije lokacijsku dozvolu.
Evo, to ćete imati prilike vidjeti u našim budućim razmišljanjima, odnosno u našim budućim odlukama. Tako da nemate bojazan za to, dobronamjerno shvaćam vaše sugestije, ali doista moram reći da po pitanju prostornog plana jako oprezno tumačimo odredbe. Ja vam tvrdim da takve stvari jesu u planu. I još jednu stvar moram reći, s obzirom da je poštovani vijećnik Andrić malo prije spominjao gužve po gradu. Mi premalo koristimo more kao resurs. Nije dobro da bilo ko od nas ili od vas ruši bilo kakvo privezište koje se može dogoditi. Mi more kao resurs u obalnom prevozu ne koristimo. I naša tendencija jest i treba biti svih nas da planiramo ispred svakog hotela privezište, jer na takav način neko ukrcava goste u brod, odvozi ih na Lafite ili negdje drugdje i vraća nazad. Ne krca ih u autobuse, ne vozi ih u Gruž kao na jedino mjesto gdje se može legitimno i legalno isploviti sa tim gostom. Pojeftinjuje, ne zagušuje, ne guši i upravo tendencija županije zajedno sa gradom Dubrovnikom i s ostalim gradovima i općinama mora biti što više privezišta. Hoću reći, naše dokazivanje da nešto u prostornom planu će uvijek biti pozitivno naklonjeno da se negdje dogodi privezište, a ne da se ne dogodi. Hvala.